fitra svega živog, svjedočenje čuva, razumski dokazi, sve ovo svjedoči da ovaj svijet ima stvoritelja mudrog, koji sam zaslužuje i badet i u kojeg se mora vjerovati. Svaki pokret i smiraj je dokaz Allaha. I u svakoj stvari on ima ajet koji ukazuje da je on samo jedan. Vjerovanje u Allaha je temelj svih temelja i najveća obaveza. Upitan je Allahu poslanik, sallallahu alaihi koje je to dijelo najbolje. Pa je rekao, vjera u Allaha. Ispravna vjera u Allaha sadrži četiri stvari. Vjerovanje u njegovo postojanje, vjerovanje u njegovo gospodarstvo, vjerovanje u njegovu božanstvenost i vjerovanje u njegova imena i svojstva. Njegovo postojanje je najjasnija stvar, na jasnija a priori nas poznaja, na to ukazuje fitra, čuva i razum. Sve što postoji u kosmosu, stoji kao dokaz za njega. Kaže Allah, jesu li iz ničega nastali, ili su oni stvoriteli, ili su nebesa i zemlju stvorili, ne, nego oni nisu ubijeđeni. Ispravna vjera u njegovo gospodarstvo je vjerovanje da je on gospodar, stvoritelj, obskrbitelj, samo njemu sva vlast pripada i uprava ništa se ne pokrene osim sa njegovom dozvolom i ništa se ne smiri i zaustavi osim njegovom naredbom. Kaže Allah, ko vas iz neba i zemlje obskrbljuje, u čijoj je vlasti sluh i vid, ko izvodi živo iz mrtvog i ko iz mrtvog živo izvodi, ko upravlja stvarima, reći će Allah, zašto ga se onda ne pripaze. Ono što proizilazi iz vjerovanja u njegovu božanstvenost jeste ubjeđenje da nema nikog ko zaslužuje da bude obožavan mimo Allaha. Nikome drugoma se ibadet ne upućuje, niti se nagrada za ibadet ne očekuje osim od njega. Kaže Allah, moj namaz, moji obredi, moj život i moja smrt, sve je to samo Allahu, gospodaru svih svjetova. On sudruga nema, to mi je naređeno i ja sam prvi musliman. Što se tiče vjerovanja u njegova imena i svojstva, to podrazumijeva ubjeđenje da je svaka mahana i manjkavost njemu strana, kao i potvrđivanje onoga što je on potvrdio sebi u svojoj knjizi ili u sunetu poslanika sallallahu wasallam, od njegovih lijepih imena i uzvišenih svojstava bez iskrivljivanja, bez negiranja, bez ulaženja u kakvoću i bez poređenja njega sa drugima. Kaže Allah, Allah ima najljepša imena pa ga njima dozivajte i konite se onih koji skreću po pitanju njegovih imena, dobit će shodno onome što su radili.